Treba li Hrvatska igrati u sustavu 4-4-2? Imamo li uopće igrače za takvu formaciju? Pa mislim da imamo igrače za tu formaciju. Sad ovisi kakav 4-4-2. Mi smo čak i na kraju utakmice sa Argentinom igrali u 4-4-2. Kad je ušao Petković, bio Livaja, lijevo je bio Oršić, ne znam, desno je bio, mislim, Vlašić. Či igrali smo u 4-4-2. Postoji 4-4-2 u rombu u sredini terena. Postoji 4-4-2 koji igra Argentina, u kojima četiri vezna igrača, koji nijedan nije krilni. To su sva četiri igrača koja drže sredinu terena. Postoji 4-4-2 koji smo mi igrali u Portugalu 2004. kada je po desnom krilu igrao Mornar, po lijevu Olić ili Rapajić, a u špici Šokota i Pršo. A gospodin sam nam nije formulirao, odnosno precizirao koji 4-4-2 zapravo želi. Ali imamo mi igrače za sve sustave, tako da možemo igrati i 4-4-2 i 4-3-3 što igramo, ili 5-3-2 isto možemo igrati. Imamo mi kvalitetu za sve to.